Rio Karkaranja, brod izgrađen u brodogradilištu 3. maj 1962. godine, dobiti će svoj dokumentarac. Njegov redatelj stigao je iz Argentine, a u Rijeci će boraviti sve do kraja idućeg tjedna. Taj brod je jako bitan za Argentinu i pogotovo za Argentince koji su sudjelovali u Falklandskom ratu 1982. godine, gdje je brod iskončao. Brod je spasio mnoge živote, baš zato što je bio izgrađen u 3. maju, gdje su napravili jako dobar i čvrst brod, a u Argentini je njemu čast podignuti jedan spomenik. Cilj dokumentarca je otkriti nepoznatu povijest tog u početku trgovačkog, a poslije i ratnog broda, te prikazati Rijeku u doba njegove gradnje, ali i prije gradnje, kada je u Jugoslaviji bjesnio Drugi svjetski rat, u čemu će mu pomoći i jedan Riječanin. Kontaktirao me sad prije jedno mjesec dana da će on doći u Rijeku. I onda sam se ja angažirao više oko toga, uglavnom vidjeli smo da to stvarno ide prema tome da ćemo snimati u Rijeci i to sve. I onda smo uglavnom počeli kontaktirati 3. maj i radili smo kompletno jednu podlogu da možemo, naravno, snimati u 3. maju. Ishoditi dozvolu za snimanje Riječkog škvera nije bilo lako, no tu je u pomoć priskočila i argentinska vlada. Ostalo je teklo poprilično glatko. Ušli smo u arhiv 3. maja gdje smo nam pokazali kompletno skice broda, kompletni arhitektonski projekt broda. I to smo onda snimili da bi povezali sa pričom kako je brod nastao, kako je otišao u Argentinu. Snimili smo u 3. maju lijepe kadrove i jedan intervju sa glavnim inženjerom. Argentinski redatelj Rijekom je u potpunosti očaran. Realmente me pareció una ciudad. Dugo godina sam htio posjetiti Rijeku, a kada sam stigao, ostao sam prilično iznenađen, a u isto vrijeme je oduševljen gradom. Jako mi se sviđa jer me podsjeća na Argentinu, na Buenos Aires. Vidim dosta sličnosti između ta dva grada. Kultura je jako slična. Film nazvan El Mario Karkaranja trebao bi izaći već krajem travnja, a redatelj Laureano Matijas Beći nada se da neće biti prikazan samo u argentinskim, već i u hrvatskim kinima.